Godina 2022. bila je surova na tržištu kriptovaluta. Većina altcoina pala je u prosjeku za 70% ili više od svojih najviših vrijednosti u studenom 2021. Međutim, tržište je trenutno doseglo najvjerovatnije najnižu moguću razinu i mnoge kriptovalute predstavljaju atraktivnu priliku za kupnju. Uvijek je dobra ideja kupiti imovinu čija je vrijednost trenutno deprecirana prije nego nastavi uzlazni trend. Moram naglasiti da kao što već znate, što je niži market cap nekog coina ili projekta, to je on rizičniji, ali s druge strane također ima veći potencijal bržeg povratka vaše investicije ili brži ROI. Ljudi koji znaju prepoznati dobre altcoine zarađuju jako dobre novce. Zato, iako ovo nije financijski savjet, već samo informacije ili mišljenje, krenimo na 5 top altcoina sa velikim potencijalom. Prvi kripto projekt na listi je Theta. Theta je projekt koji je već duže vrijeme na tržištu, točnije od 2018. godine, i bave se raznim stvarima i nastavljaju raditi velike stvari. Razlog zašto je ona na ovoj listi je zato što izbacuju Mainnet Network 4.0 u prosincu ove godine. Da objasnimo kratko što je Theta, čime se bavi i što ju čini jedinstvenom. Thetin glavni poslovni koncept je decentralizirati video streaming i isporuku podataka, čineći ga učinkovitijim, isplativim i pravednijim za sudionike u industriji. Mreža radi na izvornom blockchainu s dva izvorna tokena poznata kao Theta i Theta Fuel koji pokreću internu ekonomiju. Privlačnost Theta je trostruka. Gledatelji su nagrađeni kvalitetnijom uslugom streamanja, kreatori sadržaja povećavaju svoju zaradu, a posrednici, odnosno video platforme, štede novac na izgradnji infrastrukture i povećavaju prihode od oglašavanja i pretplate. Korisnici preko Thete mogu vrlo lako gledati mrežni sadržaj, ali i dijeliti mrežne resurse, budući da sve nagrade dolaze u obliku Theta Fuel tokena. Platforma je otvorenog koda, a vlasnici tokena dobivaju upravljačke ovlasti kao i kod mnogih blockchain ekosustava temeljnih na dokazu o udjelu ili proof of stake. Uz video, podatke i računalstvo, Theta također pomaže programerima koji žele pokrenuti decentralizirane aplikacije ili dApps na svojoj potpuno opremljenoj EVM platformi. Da zaključim, Theta je odličan projekt i za dugoročno i za kratkoročno ulaganje. Osim što konstantno unaprijeđuje i poboljšava svoju mrežu i ekosustav, također ulazi u jako dobra partnerstva kao recimo sa Fuse TV, sa kojima će prebaciti streaming i zabavu na Web3 kao što smo spomenuli već u prosincu ove godine. Drugi projekt na listi je Gala. Gala Games je blockchain platforma za igranje koja omogućuje igračima da zarade kriptovalute i NFT-eve kroz igru. Platforma već sadrži brojne igre sa znatno različitim funkcijama i kao što sami kažu, najbitnije im je da se korisnici zabave, bez da uopće bilo što znaju o blockchain tehnologiji. Nadalje, sve što igrači o svojoj igri, to je njihovo i mogu s time raditi što hoće. Ako recimo korisnik osvoji čarobni mač u igri, može ga koristiti u igri, ali i prodati na njihovom marketplaceu i na taj način zaraditi. Izvorni token Gala Gamesa je Gala, te se s Galom kupuju i prodavaju sve stvari na njihovoj platformi. Također napravili su Gala novci ili čvorove, te svako ko posjeduje jedan čvor može odlučivati o najvažnijim stvarima, događajima i unapređenjima u igrama. Isto tako, osim Gala Games, napravili su i Gala Music i Gala Film, na kojima također možete kupiti čvorove i svakodnevno dobivati vrijedne nagrade. Jako puno toga su već napravili, a i puno toga još planiraju napraviti. Napraviti ću jedan video samo o Gali jer mi je to jedan od trenutno najzanimljivijih projekata na tržištu. Treći projekt na listi je Decentraland ili Mana. Decentraland je hostiran na mreži Ethereum i predstavlja ekosustav virtualne stvarnosti u kojem ljudi mogu kupiti land, odnosno nepromjenjivi token koji predstavlja dio virtualne karte. Korisnici Decentralanda se potiču na upravljanje virtualnom stvarnošću koju dijeli cijela zajednica. Dok land predstavlja vlasništvo nad dijelom virtualnog svijeta Decentralanda, Mana je matična valuta sustava i članovi zajednice je mogu koristiti za kupnju landa na tržištu. Decentraland software nudi jedinstveno iskustvo korisnicima koji mogu komunicirati s drugim korisnicima i iskoristiti značajke kao što su plaćanja unutar tog svijeta, igranje igara i uživanje u virtualnom sadržaju. Sa svojom decentraliziranom strukturom upravljanja u kojoj moć leži u rukama korisnika i vlasnika Mane, Decentraland je prva virtualna platforma te vrste na kojoj korisnici imaju potpunu kontrolu nad ekosustavom. Kao što sam već rekao, Decentraland nema središnje tijelo, već cijelim ekosustavom virtualne stvarnosti upravljaju sami korisnici Decentralanda.
Svijet funkcionira kao alternativni virtualni ekosustav u kojem korisnici mogu kupovati i prodavati virtualnu imovinu i nekretnine, igrati igrice i koristiti svoju zemlju za sve što žele, sve dok značajke mreže to dopuštaju. Korisnici mogu komunicirati, kontrolirati, unovčavati i razvijati Decentraland Metaverse kako bi oponašali stvarnost u digitalnom okruženju. Četvrti projekt na listi je Chiliz. Chiliz je vodeći svjetski blockchain pružatelj usluga za sport i zabavu. Njihov cilj je dati milijunima ljubitelja sporta i e-sporta prava i mogućnosti kupnje izravnog glasačkog glasa u njihovim omiljenim klubovima. Na ovaj način navijači prestaju biti samo pasivni gledatelji i postaju aktivni sudionici kluba. Na koji način navijači postaju aktivni sudionici kluba? Na primjer, nogometni klub Juventus FC dopustio je vlasnicima tokena da izaberu pjesmu za slavlje koja će se svirati preko zvučnika kada momčad postigne gol. 8 godina Juventus je slavio golove pjesmom Chelsea Dagger, no nositelji navijačkih tokena Juventusa odabrali su pjesmom Blura, odnosno Song 2 kao zamjenu, a tim je napravio tu promjenu. Navijači nogometnog kluba FC Barcelona odabrali su mural koji će objesiti na zid svlačionice tima. Također navijači nogometnog kluba Paris Saint-Germain odabrali su poruku koja će tijekom utakmice biti ispisana na njihovoj kapetanskoj vrpci. Dakle, i vi možete sudjelovati u Chilizovoj ekonomiji tokena obožavatelja i utjecati na timske odluke. Sve što trebate napraviti je posjetiti Socios Market, kupiti navijačke tokene za svoje omiljene timove i izraziti glasanjem u anketama koje vode timove koji su poslali partneri Sociosa. Također možete zaraditi tokene služeći kao posrednik između Sociosa i novih partnerskih timova. Peti projekt na listi je Binance. Iako Binance nije low market cap coin, morao sam ga dodati na listu jer smatram da je trenutna cijena od $260 do $290 po coinu smiješna i da će kroz nekoliko godina biti puno veća. Ako pogledamo dosadašnju praksu i razvojni put Binance ekosustava, sigurno je da konstantan rad na unapređenjima i težnja da pruže benefite za korisnike Binance coina kroz inovativne namjene odlično rezultira kako za Binance, tako i za cjelokupno kripto tržište. Vodeći filantropskim idejama da korisnicima širom svijeta omoguće lakši pristup i trgovanje kriptovalutama kroz najkvalitetniju uslugu, razvili su čitav ekosustav svojih projekata, proizvoda i usluga kroz koji se pruža BNB coin, pružajući maksimalne benefite. Kroz Binance Earn nudi se mogućnost da korištenjem BNB coina sudjelujete u više različitih servisa za povećanje vašeg kapitala, kao što su staking, launch pool, BNB Vault ili liquid swap. Svaki od ovih načina za zaradu pruža visok postotak dobiti i odličan izvor pasivnog prihoda. Više o zaradi putem Binance-a možete pogledati na mom videu kako svakodnevno zarađivati s kriptovalutama, u kojem sam objasnio neke od glavnih značajki pasivne zarade na Binance-u. Osim toga, napravili su i veliko NFT tržište u kojem korisnici imaju posebne pogodnosti ako trguju NFT-ovima s BNB coinima. Glavni izvršni direktor Binance-a Changpeng Zhao izjavio da je vizija za BNB na duže staze da postane osnovni coin za funkcioniranje različitih aplikacija na Binance Smart Chain mreži i kroz njih doprinese masovnom prihvaćanju kripta. Kako bi to bilo moguće, BNB mora podržati milijarde transakcija svakoga dana, znači čeka ih još puno rada, unapređenja i zanimljivih novih projekata, potencijalnih za nove prihode od strane korisnika. Evo, to bi bilo top 5 altcoina po meni u koje se isplati investirati trenutno u bear marketu i koji imaju ogroman potencijal u budućnosti. Prije nego investirate u bilo što, naglasio bih da svakako još detaljnije proučite svaki od ovih projekata. Ako imate vi svoju listu altcoina za koje vjerujete da su još bolji od ovih i da se isplati investirati u njih, slobodno ih navedite u komentarima, zanima me koji su po vama najbolji lower cap altcoini. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se u idućem. Lijep pozdrav!